U današnjoj posjeti izaslanstva Vijeća Europe povodom trodnevne konferencije pružit će se podrška u implementaciji akcijskog plana usvojenog na osnovu preporuka građana Mostara. Sudionici razmjenjuju mišljenja o ključnim trendovima zajedničkog upravljanja i inovativnog sudjelovanja u kreiranju politika između lokalnih vlasti i građana. Naravno da će grad Mostar pružiti znači mogućnost građanima grada Mostara da kroz skupštinu građana koja će se naknadno u sljedećim periodima održavati, znači ne samo ove godine već u narednim godinama, da se građanima pruži prilika da sve one potrebe lokalne zajednice, odnosno dijela grada gdje žive, da mogu predložiti rješenja, odnosno prijedloge koji će doći na gradsko vijeće grada Mostara. Ovo je jedan nastavak saradnje, dobre saradnje između grada Mostara i Vijeća Europe, kojima se zahvaljujem što su prepoznali u Mostaru jedne nove vjetrove koji pušu, pozitivne vjetrove i trendove. I na početku da kažem da mi je posebno zadovoljstvo što Mostar više nije spominjan kao grad slučaj, već grad nekih pozitivnih pomaka koji se dešavaju od izbora u gradu Mostaru i uspostave novog gradskog vijeća i novog gradonačelnika u gradu Mostaru. Da je Mostar prepoznat kao grad prilika svjedoči i činjenica da će njegov primjer biti predstavljen na prestižnom događaju u Strasbourgu, na svjetskom događaju demokracije u studenom. Tamo će se moći predstaviti ovo iskustvo sa skupštinom građana u evropskim pa i svjetskim razmjerima. Mi ćemo nastaviti da podržavamo građane Mostara i gradske vlasti, demokratski izabrane vlasti. Ovo je ključni trenutak i za samo Vijeće Europe da pokaže da se upravo građani uključuju u rješavanje problema, što je i cilj projekta. Želim reći koliko je ovaj kongres važan projekt, jer Mostar nije samo slučaj nego rješenje i ovdje je pokazano koliko se situacija može riješiti, jer se u rješavanju problema mogu uključiti i građani. Građanima Mostara pruža se prilika izabrati demokratsku vlast, a poseban je naglasak na skupštini građana. Pričat će o problemima bitnim za grad. Vijeće Europe sve će činiti da ovakav projekt i podrži. Dolazeći iz Sjeverne Irske, moram reći da imam određenu empatiju prema gradovima koja su prošla određeni sukob. Došao sam do ovaj grad ohrabrim kako bi krenuo jednim drugim putem. Ovo je prilika da građani sudjeluju u demokratskom procesu. Projekt inoviranje demokratskog sudjelovanja na lokalnom nivou u Bosni i Hercegovini ima za cilj unaprijediti kvalitet lokalne demokracije i stvoriti mogućnost građanima da se uključe u inovativne participativne procese, promovira nove demokratske pristupe, otvorenu vlasti, javnu etiku.